Prošlo je već neko vrijeme kako smo posadili našu uzdignutu gredicu. Nešto smo sadili, nešto presađivali, ali sve biljke lijepo napreduju, a za neke je došlo vrijeme i da se uberu. Budući da je tlo veoma plodno, bogato hranjivim tvarima, a redovno zalijevano, rezultati nisu izostali. Mulch je odradio svoju ulogu u čuvanju vlage, te potreba za zalijevanjem nije bila velika. U našu gredicu smjestili smo raznovrsne biljke. Nalazi se tu mnoštvo toga, od paradajza i paprika, krastavca, luka, peršina, kupusa, salate pa do jagoda. Povoljni vremenski uslovi doveli su do toga da povrće bude zdravo i da napreduje bolje nego u plasteniku. Neke biljke su u početku svoje vegetativne faze, dok su druge spremne za berbu i konzumaciju. Ono što smo prvo uradili je bila berba peršina. Tome se jako veselimo jer je to biljka koju možemo koristiti na razne načine, te ju spremiti za zimu kako bi dugo mogli da je koristimo. Odrezati ćemo sve starije, to jest veće listove, a nekoliko mladih izdanaka ćemo ostaviti na korijenu. Oni će se dalje razvijati, a isto tako izlaziti će i novi izdanci, te će se peršin dalje razvijati. Na ovaj način ćemo tu biljku i dalje imati za korištenje u svježem obliku. Na našem suncokretu primijetili smo starog znanca smrdibubu, koja nam je često u prošlim godinama stvarala probleme. Odstraniti ćemo ju iz našeg vrta, kao i sve ostale štetnike koje uočimo. Ovo je inače mini ukrasni suncokret kojim smo željeli malo ukrasiti naš vrt i dodati nešto šarenila. Ono čemu se posebno veselimo jeste berba svježe zelene salate. Ona je već dovoljno izrasla i spremna je za konzumaciju. A na ovaj način također ćemo ostalim biljkama ostaviti dovoljno prostora za daljnji razvoj, a omogućiti ćemo i sadnju dodatnih biljaka. Kada se povrće uzgaja na ovako maloj površini, vrlo je bitno kvalitetno iskoristiti sav prostor koji imamo. Pričali smo prije u našim videima o tome koje su biljke dobri susjedi u vrtu, pa smo takve kombinacije upotrijebili i ovdje. A od same sadnje nismo imali potrebu za vađenjem korova, a i nema ga u nekim značajnim količinama. Ovih nekoliko korova lako ćemo odstraniti jer se nisu uspjeli dobro ukorijeniti. Upravo to je rezultat malčiranja, o čijim dobrobitima smo već govorili u nekim od prethodnih videa. Suho lišće i slama omogućili su brz razvoj našeg povrća, a spriječili razvoj korova. Crveni luk još uvijek nije formirao velike glavice, ali za to je još i rano. No to nije razlog da ga se ne ubere i koristi u svježoj salati, jer znamo koliko je mladi luk zdrav i koristan. Nakon sadnje paradajza već smo pripremili naslon za koji ćemo ga pričvrstiti. Sad kada je dovoljno velik, vrijeme je da ga povežemo gumenom vezicom. Prilikom vezanja nećemo previše stezati vezicu kako bi stabljici ostavili dovoljno prostora da se neometano dalje razvija. Pričvrstiti ćemo ga na nekoliko mjesta, a kasnije dodavati nove vezice kako paradajz bude dalje rastao. A sada je i pravo vrijeme da biljku pregledate i uklonite sve eventualne zaperke koje je pustila pored lista.
Vrlo je bitno vezanje paradajza jer se ova biljka ne može uzgajati na drugačiji način, inače ona bi polegla ili se polomila. Ono čemu se djeca najviše vesele su prelijepi crveni plodovi naših jagoda. Njih smo posadili ove godine iz kontejnerskih sadnica i već su dale plodove. One su se idealno uklopile uz rubove naše gredice, a njihovi plodovi prelijepo izgledaju viseći preko ruba same gredice. Intenzivnim razvojem jagoda teži ka razmnožavanju, pa pušta vriježe. U prvoj godini nakon sadnje potrebno je sprječavati razmnožavanje jer to opterećuje mladu biljku. To radimo tako što vriježe jednostavno odrežemo što bliže biljci. Kako bi dobili prozračnost u gredici i spriječili razvoj bolesti, ukloniti ćemo višak listova u donjem dijelu stabljike paradajza. Ovi listovi se naslanjaju na zemlju pa su izloženi razvoju bolesti. U ovoj fazi režemo samo listove koji dodiruju zemlju, a kasnije ćemo ukloniti i listove koji su višlje na stabljici. Sve odrezane listove potrebno je ukloniti iz gredice kako ne bi istrunuli i uzrokovali razvoj bolesti. Po potrebi možemo dodati malč ispod paradajza i na taj način dodatno spriječiti rast korova i isparavanje vlage iz tla. U našu gredicu posadili smo i neke biljke repelente. One svojim prisustvom tjeraju štetnike i štite biljke od nametnika. Mi ovdje imamo kamilicu i dragoljub. U povrtnjacima je izuzetno dobro sijeti kamilicu uz krompir i kupusnjače jer im poboljšava okus. A kamilica će i ojačati biljke oko sebe i odbiti insekte, posebno kupusnjaka i lisne uši. Dragoljub smo posadili uz kupus i paradajz jer privlači gusjenice, a osim što može poslužiti kao mamac i tako odvratiti štetnike od napada na povrće, neke kukce može i odbiti svojim mirisom, pa se stoga preporučuje posebno uz tikvice i krastavce. U našoj gredici najveći prostor zauzimaju zeljaste biljke poput salate, karfiola i kupusa. Donji listovi ovih biljaka su jako veliki, pa ćemo ih odstraniti da bi biljkama dali prostor za razvoj. Uzgojiti dobar kupus je često izazov jer traži plodno tlo i dosta vlage u tlu, a uz to ne podnosi prevelike temperature. Sa ovim listovima kupusa koje smo uklonili možemo malčirati tlo oko biljaka ili samo kupusa. U našoj gredici imamo i krastavac na kojem već imamo i prve plodove. Uskoro ćemo i njih brati, a prije toga rasteretiti ćemo biljku tako što ćemo skinuti prve zaperke koji su izrasli u donjem dijelu stabljike. Krastavac ćemo vezati na štap koji smo zaboli pored njega. Vrlo je bitno uzgajati krastavac uz potporu jer se na taj način sprječava razvoj bolesti i trulež listova i ploda. Inače se krastavac najlakše uzgaja uz mrežu, ali to je jednostavnije kod većeg uzgoja, a za ovakav način gdje imamo više biljaka različite vrste, najbolje je osigurati potporu svakoj biljci pojedinačno. Naša gredica je stvarno pravi primjer koliko je malč koristan za biljke, a sve o vrstama malča i njegovim prednostima imate u jednom od videa na našem kanalu. Također, ono što ovdje možete primijetiti jeste da je i na jako maloj površini moguće uzgojiti razno povrće i to vrlo uspješno. Ukoliko nemate prostora za vrt, ovakve izdignute gredice možete smjestiti bilo gdje i sebi osigurati svježe i zdravo povrće.
Jednostavno dajte mašti na volju, prilagodite je svom ukusu i uzgojite biljke koje vi najviše volite.